najprije pozdravim vas, dragi tigrovi, moji tigrovi, i vas koji ste s tigrovima povezani, vas, dragi majke i očevi. Podijeliti nekoliko misli oko dodjele ovih beretki. Kad smo ih dobili u ruke i dok sam ih držala u ruci čekajući prvog vojnika ili dočasnika da mu je predam i bacila pogled na taj znak na obilježje tigrova, navrlo je toliko uspomena, od ganuća do ponosa, do svega onoga što smo osjećali dok smo se borili za našu domovinu, dok smo stali uz vas koji ste dali svoj krv, svoje živote, svoju mladost, svoje zdravlje za našu domovinu. Za tigrove nije bilo neizvršene zadaće. Hrvatski narod gledao je stoga s punim povjerenjem u vas, kao i naš prvi predsjednik i vrhovni zapovjednik dr. Franjo Tuđman, koji vam je povjeravao najsloženije zadaće. Pronijeli smo i kao pripadnici prve gardijske brigade prolazeći sva bojišta u domovini, branili cijelu našu domovinu gdje god je trebalo, sudjelovali u svim najbitnijim operacijama u domovinskom ratu. Nažalost, pored pobjeda imali smo i ogromne žrtve i posebnu zahvalnost iskazujem danas vama, dragi članovi obitelji, naših poginulih u domovinskom ratu, nestali i umrli. Stvorimo takvo ozračje u društvu gdje će djeca hrvatskih branitelja, a posebno djeca onih koji nisu imali sreću dočekati slobodu, sa ponosom izgovarati budućim naraštajima riječi: ponosan sam što je moj otac bio hrvatski branitelj.
Takvo okruženje, dragi moji prijatelji, gradimo. Vaš ratni put i junaštvo ostaće naraštajima putokaz. Kako se i s koliko ljubavi brani voljena i jedina domovina Hrvatska. Bili ste ta ključna udarna snaga u pobjedničkim operacijama Hrvatske vojske. Na štit i ponos u obrani od velikosrpske agresije. Zato budite ponosni na sebe i svoje suborce. Ponosna pobjednička Hrvatska vojska u Domovinskom ratu ispisala je povijest braneći i oslobađajući Hrvatsku. Budite ponosni jer ste za Hrvatsku kao tigar pokazali što može hrvatska mladost, predvođena ratnim ministrom obrane Gojkom Škuškom i prvim predsjednikom Republike Hrvatske doktorom Franjom Tuđmanom. Ne jačamo Hrvatsku vojsku da bi nekome prijetili, jačamo je radi mira i naše slobode. Spaljena ognjišta, razrušeni gradovi, stradavanje žrtve u Domovinskom ratu, dio su naše suvremene povijesti koju nećemo zaboraviti. Ali moćna Hrvatska vojska danas je jamac kako se to više nikada neće ponoviti.